Poštovani uskoci i drobnjaci, dragi gosti, čast nam je što je danas sa nama jedan od nas, naš dosadašnji, a i budući predsjednik države Filip Vujanović. Ako nekada možemo i zamjeriti vladi na dinamici realizacije nekih investicija u ovim oskudnim vremenima, sigurno je da na predsjednika kao prvu ličnost naše zemlje možemo da budemo zaista ponosni svuda i na svakom koraku. Svi znamo za priču sa Durmitora, a ja sam predsjednika Vujanovića sretao i na kraljičinoj stolici i na sportskim manifestacijama i uvijek je bio i bit će najistaknutija ličnost naše zemlje, koja svoj autoritet gradi isključivo predanim i poštenim radom za dobrobit svih nas. Moramo biti svjesni odgovornosti koja nam je pružena. Nije vrijeme za blokadu državnih institucija, niti za eksperimentisanje budućnošću naše zemlje. Doći će i vrijeme investicija i razvoja. Zbog jedne takve, naša omladina danas svakodnevno boravi na žabljačkim skijalištima, a u ljetnim danima za manje od 2 sata mi smo na morskoj obali. Ne želimo da nam bilo ko skrene puteve u pogrešan smjer. Vjerujemo da je pravi onaj koji nas vodi predsjednik Vujanović. Jer njega poštuju i Srbi i Crnogorci. Jer njega vole svi dobri ljudi. I zato sa njim i sa vjerom u bolju budućnost idemo naprijed u novu pobjedu. Živjeli!